Bok, ja sam Iva i danas ćemo provjeriti koja su najromantičnija mjesta u Zagrebu. Zrinjevac, nekaj, onda opet ono Tuškanac, ne, onda Maksimir, sad i ovi novi parkovi, znate. To je svugdje za uživanje, a čistoća, znate, baš te razgovaramo mi o tome sada, šećemo iz placa i uživamo pomalo, znate. Da. Baš lijepo. Sve pozitivno, sve mislim u dobrom ovom sjećanju i dobrom doživljaju i ugodnom uživanju, ne? Po meni najromantičnije mjesto u gradu bi definitivno bio Gornji grad. Jer s pogledom na Zagreb mislim da stvara tu jednu atmosferu koju nema nigdje drugdje. Osim što je Zagreb najljepši, meni je moj rodni grad i najljepši grad na svijetu, za mene su vrlo romantični Gornji grad i Maksimir. Po meni je Zrinjevac najbolje. Definitivno Gornji grad, jer mislim pogled na cijeli Zagreb, tišina, mir, onda Maksimir zbog vode, jezera, labudova, prirode. Onda noćne šetnje po Ilici su isto poprilične jer nema puno ljudi pa je jako lijepo. I tako, ne znam, to bi bilo sve što, ne znam, neka moja najdraža vjerovatno. A i centar grada, mislim zapravo gdje god čovjek odluči. Ako je s dobrom osobom, onda mu je svugdje može biti lijepa uspomena. Meni se čini možda Zrinjevac mi je najljepši kad nešto ima, bez obzira po ljeti ili za Božić i tako. To mi je barem. Na Gornji grad ne idemo, nismo, mislim, ne volimo kasno navečer, a tamo su navečer kasno. Mislim, meni Zrinjevac, mislim, to je staro i eto tako. Pa ipak taj naš Jarun nekak mi je najljepši, ono i ti restorančići, ako se treba i zaprositi djevojku, ima mjesta lijepih. Tako da mislim da je stvarno zalazak sunca je prekrasan na Jarunu. A mislim, lijepo ima još ljepota i Maksimir je naš lijep, stvarno. Ima i tamo lijepih mjestašaca, kraj Labudova i tako. Ima romantičnih mjesta u Zagrebu, kako da ne. Na Sljemenu isto, u Tomislavcu i gore, prekrasno. Cijeli Zagreb se vidi, mislim, ima puno mogućnosti da se mogu iskazati osjećaj i da se može zaprositi suprotna strana, naravno. Možda nekad i žensko zaprosi, nije rečeno, danas su moderna vremena, nego šta. Zrinjevac, gdje smo se skoro porušili, skroz.